njega mi ne spominji. Za njega ne želim prst pomaknuti da spasiš ga. Oprosti, što postah krivac tvoje izgleda tužne i gorki sudbine. Moraš mi vjerovati. Bože mili, ali takav ti život nisam nikada planirao. Da bih te tek tako godinama spremao i u njegove kanđe pustio. Sada, kada si vonjem njegove čerge za vijeke, vjekovo obilježen. Kada si krv sa njim izmiješala, nemoj sve što dolazi da te iznenadi. Iz te čerge više nikada nemoj niti da planiraš da ćeš možda izaći. Čak te niti u sanduku tvoj najbliži neće moći baš nikada iznijeti. Jer običaj čergi na dalekom istoku je da tijelo voljene spaljuju. Srce će mi na tu samu pomisao puknuti. Što tamo možeš očekivati? Ne želim da budem ptica zlosutnica, da užasne stvari predviđam. Ali znam i da ti tako jasno sve više to osjećaš, ali od njega ne odustaješ. Makar u kolicima oduzet ostao, ali tvoj životni izbor je on postao. E pa, sretno ti. Svaki prokleti dolar za njegove trovanje ćeš krvavo zarađivati. Ako ga, kako izgleda na kraju doktori do kolica izbrati, tek onda čuvaj se. Nema kojih otrova mu neće prodavati kao da će od njih ozdraviti. Ali svakim ćete se danom bolno uvjeravati kako sve više propada. A taj otrov će ga u kolica dovesti. Tek tada počinju prokleti sukobi. Tebe će proklinjati da kriva si što si u njegov život ikad pridošla. Da si ti krivac svih njegovih raspada i tužne mu sudbine. Nažalost, to je scenario koji ne daj Bože, zar ne vidiš da čekate? Ali ona izreka kaže, daj Bože čeri, da te aga usmi. Ali mi nekako sve češće čerge oko kuće hodaju, nate, namiguju. E nažalost, takva ti se smiješni, užasna, gorka i nepredvidljiva sudbina. Ma da će on izjavljivati da zbog ljubavi ni po koju cijenu od tebe nikad za nikad ne želi se odvajati. Jer ti ćeš u čergi jedina plava krv postati. Vaša djeca će se od njihovi razlikovati. To će se i sa mjesecima primjećivati. Tek onda sudbine vaše djece od čerge su tamne i baš nepredvidive. Ali tom ružnom slikom ne želim da umaram te. Samo ću da sklonim se. Da ti život sa njim na neko kraće vrijeme uživaš i da te ne ometa. Ja više u tvom životnom okruženju ne želim niti trunke učestvovati. Dosta sam te i u ovo što prolaziš uvalio, ali vjeruj, drugačiji životni put sam ti pripremao, sve se nadajući da ćeš ostati snažna i pribrana. Nitko nije u mašti planirao da u kanđama čergi budeš ti odabrala. Njega mi ne spominji. Za njega ne želim prst pomaknuti da spasiš ga, a samim tim to bolno znači ni ti više pomoć moju ne prihvataš, a to boli me. Ja nema te cijeni da njega, ljubav tvog života vječno ne ostavljaš. I što mi preostaje? Da izgaram ili da hladno se okrenem i više ne mislim. Koji je tvoj sljedeći potez i što ćeš učiniti? Da spasiš ga, daj Bože da griješi. Ali ove moje pretpostavke na to navode. Životni, ružan scenario, čekaj. A nisi tu tužnu sudbinu trenutka zaslužila, jer mrava barem ti nisi zgazila. Sve si to barem meni pričala. I čemu i zašto te život onda ovako kažnjava? Džaba, to je tvoja sudbina. I ona je u tvojim rukama.
čuvaj se i Bog će te čuvati. Lukavi će vam tu priču olako prodati. Toni i Ljubiša Božić, Bugojno, 18.7. u 2.19. u 3.43 minuta.